Poštovane dame, poštovana gospodo, minutom ponosne tišine odat ćemo počast prvom predsjedniku Republike Hrvatske i svim poginulim i umrlim hrvatskim braniteljima koji su za domovinu dali ono najvrijednije što su imali, svoj život. Neka im je vječna slava i hvala počivali u miru Božjem. Poštovane dame, poštovana gospodo, dragi naši zvanici, dragi gosti, pripadnici 72. bojne vojne policije. Dobar dan vam želim i dobro vam došli na Svečanu akademiju povodom 32. obljetnice ustroja ove postrojbe. A sve smo započeli paljenjem svijeća i polaganjem vijenaca na spomenik poginulim pripadnicima 72. bojne vojne policije. Te mislim slavljen u samostanu Svetog Ante koji je predvodio kapelan Hrvatske ratne mornarice don Branimir Projić. O ime organizatora i naših današnjih domaćina udruge branitelja veterana vojne policije 72. bojne Split pozdravljam sve vas. A posebno obitelji poginulih hrvatskih branitelja i poginulih pripadnika ove bojne, kao naravno i drage nam sve goste. Izaslanika predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića, brigadira Tomislava Kasumovića. Izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Gordana Jandrokovića, ujedno i župana Splitsko-dalmatinske županije, gospodina Blaženka Bobana, do župana, gospodina Stipu Čogerina. Izaslanicu potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske i ministra hrvatskih branitelja, gospodina Antona Medveda, gospođu Anu Vrdoljak, područni odjel Split. Izaslanicu potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske i ministra obrane Ivana Anušića, gospođu Ljiljanu Ševo, voditeljicu odjela za poslove obrane Split. Izaslanika, zapovjednika Hrvatske ratne mornarice, kontraadmirala Ive Rafanelija, brigadira Darka Podruga. Saborskog zastupnika i predsjednika odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost Franka Vidovića, također bivšeg pripadnika 72. bojne vojne policije. Izaslanika splitskog gradonačelnika Ivice Puljka, gospodin Zdravko Pavčina, voditelj odsjeka za suradnju s braniteljima u braniteljskim udrugama. Pozdravljam i sve ratne zapovjednike, među njima i generala Ratima Demija. Kao i sve predstavnike udruga ratnih postrojbi iz Domovinskog rata, kao i stradalničkih udruga. Dobro nam došli. Predstavnica njemačke nacionalne manjine u Splitsko-dalmatinskoj županiji, gospođa Kristina Kleiber. A s posebnim zadovoljstvom pozdravljam kadete Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman. Pozdravljam sve naše drage goste iz društvenog, političkog, znanstvenog, civilnog i svjetovog života. Hvala vam što ste danas s nama na ovaj naš 32. rođendan. S posebnim zadovoljstvom pročitat ću i pozdravne brzove koji su nam uputili. Kao ratni zamjenik načelnika uprave vojne policije odajem priznanje vama, predsjedniče udruge gospodin Čičić, svim pripadnicima udruge na organizaciji i obilježavanju 32. obljetnice i odavanju počasti poginulim pripadnicima postrojbi 72. bojne vojne policije. Suosjećam s obiteljima poginulih. Želim poručiti kako nisu sami, da njihove poginule kćeri, sinovi, muževi i roditelji, ratne kolegice i kolege nose u mislima i duboko im se klanjaju. Pripadnici 72. bojne vojne policije tijekom rata su izvršavali vojno-policijske i borbene zadaće diljem Lijepe naše i izvan Lijepe naše. Zajedno sa drugim pripadnicima Hrvatske vojske suprotstavili su se i pobijedili neprijatelja koji je htio zatrti hrvatsko ime, uništiti sve baštinjeno,
čak i sjećanje na muku i slavu europskog hrvatskog naroda. Osobno sam se više puta sam uvjerio u hrabrost i požrtvovnost pripadnika 72. vojne policije. Ponosan sam na vas. Neka vas i članovi udruge u radu vode riječi vrhovnog zapovjednika i prvog predsjednika Republike Hrvatske dr. Franje Tuđmana, upućene pripadnicima vojne policije pri davanju svečane prisege 16. svibnja 1992. godine na Sveticama u Zagrebu. Citiram. Budite svjesni svoje odgovornosti, budite ponosni i izvršite časno svoju dužnost, na ponos i čast domovine nam Hrvatske. Završavam citat. Te riječi su nas vodile kroz domovinski rat, uvijek si te treba sjetiti i danas živjeti i raditi na ponos svih pripadnika vojne policije i domovine nam Hrvatske. Vjerujem kako su te riječi vodile u radu vaše udruge. Vaš Marijan Biškić, brigadni general u mirovini. E, primili smo još jedan brzorad. Zahvaljujem vam se na pozivu na svečanost obilježavanja 32. godišnjice osnutka 72. vojne policije. Nažalost, nisam u mogućnosti danas biti s vama. No koristim ovu priliku da u ime svih djelatnika i polaznika izobrazbe Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman, kao i osobno, svima uputim iskrene čestitke u povodu obilježavanja vašeg rođendana. Pripadnici 72. vojne policije odazvali su se pozivu Lijepe naše, te svojom snagom i odlučnošću doprinijeli obrani, slobodi i neovisnosti naše domovine. Ovo su prigode kad se sa posebnim pijetetom sjećam oni koji su dali najviše, svoje živote. Hvala im na tome. Još jednom se zahvaljujem na pozivu i svima vama želim svako dobro. Zapovjednik, general bojnik, doktor znanosti, Slaven Zdilar. Nakon ovih pozdravnih govora, dragi naši, zahvaljujem od srca što ste s nama opet ovdje, pa ćemo samo se posjetiti važnosti i ove obljetnice. Naime, danas slavimo 32. rođendan postrojbe koja je osnovana 13. prosinca 1991. godine po zapovjedi ministra obrane Gojka Šuška. Osim vojno-policijskih, postrojba imala i borbene zadaće. Bila je jedina postrojba vojne policije koja je uz vojno-policijske zadaće stalno bila angažirana u borbenim djelovanjima. Tijekom domovinskog rata poginulo je 12 pripadnika 72. vojne policije. Naši heroji. Martina Poljak, Mladen Strenja, Toni Pavlović, Ante Reljan, Željko Kamber, Nikica Mikulić, Marinko Kuštre, Neven Mikulić, Davor Petković, Igor Perić, Leonard Vidošević i Ante Bužančić. A pripadnik antiterorističkog voda 72. vojne policije Ante Bužančić, koji je poginuo 17. listopada 1995. godine kod Banja Luke, kraj hidroelektrane Bočac, bio je zadnji poginuli pripadnik Hrvatske vojske u domovinskom ratu. Naravno, bili su svi i na Drniškom bojištu, Zadarskom i Šibenskom, kao i na Južnom, sve do Dubrovnika. Preko 2500 vojnih policajaca prošlo je kroz ovu postrojbu. Možemo ih zahvaliti pljeskom. Hvala im još jednom od srca. A naravno, za poznanu riječ ću zamoliti naše današnje domaćine, točnije predsjednika udruge branitelja veterana vojne policije 72. vojne, bojnika Zlatka Čičića. Poštovane obitelji naših poginulih pripadnika, poštovani izvanici, dragi suborci. Pripala mi iznimna čast da vas na ovaj svečani dan, kada obilježavamo sa 32. obljetnicu ove slavne postrojbe 72. vojne policije, pozdravim kao predsjednik udruge branitelja veterana 72. vojne policije. 72. vojne policije bila je herojska postrojba Hrvatske pobjedničke vojske koja se vodila geslom za dom i slobodu hrvatskom narodu. Geslo kojeg se do današnjeg dana nismo odrekli. Ovu elitnu postrojbu kroz domovinski rat
krasili se odanost domovini i junaštvo spremno za boj. 72. bojna je jedina postrojba vojne policije koja je kroz domovinski rat uz vojno-policijske zadaće bila stalno angažirana na borbenim zadaćama počevši od zadarskog zaleđa 91. godine Dubrovačkog ratišta pa do zadnje žrtve domovinskog rata. Našeg Ante Bužančića koji je poginuo 17.10.1995. godine na doma Banja Luke. U veličanstveni ratni put ove postrojbe svoje živote ugradilo je 12 heroja. Nažalost, danas, 28 godina nakon rata, istaknuo bi gotovo kroz koju prolaze naši pripadnici kao izostali hrvatski branitelji i njihove obitelji. Jedan od najvećih problema naše domovine je korumpirano pravosuđe, što se svaki dan sve više vidi, a dokaz su procesi koji traju više od 20 godina, a isto su počeli s napucima iz Brisela da se izjednači krivnja kao i presude našim suborcima. Prije par dana otišli smo u posjetu našem Tomi Dujiću i Emiliju Bunguru koji su zatvoreni u kaznionicu Lepoglava. Vjerovali ili ne, Dujić je smješten u takozvani kavez sa 120 osuđenika sa 20 i više godina zatvora. A isti Tomo Dujić osuđen je po izmišljenoj zapovjednoj odgovornosti na veću zatvorsku kaznu od Šljivančanina. Pa se pitamo je li to zato što je branio Vukovar. Kakva je poruka koju šaljemo našim mladima? Je li moguće da eventualno prekoračenje ovlasti u vojarni Lora gore od zločina i u Ukrajini i u pojasu Gaze, gdje se dnevno ubija na tisuće djece? Napominjem da je u međuvremenu Emilio Bungur premješten u kaznionicu Gospić. Tužan sam kad vidim hrvatske branitelje kako skaču jedan na drugoga u Saboru štiteći političke ciljeve svojih stranačkih vođa. Je li simptomatično da nijedan hrvatski branitelj nije prisegnik ni jedne stranke na državnoj razini? Uvijek mi govore, pazi se, nemoj puno govoriti. Ma koga da se bojim? Zar smo zaboravili, gine se samo jednom. I veterani 72. bojne nikad neće zaboraviti herojski čin generala Praljka. Veterani 72. bojne vojne policije nikad se nisu libili govoriti istinu i boriti se za svakog pripadnika pobjedničke hrvatske vojske. Nikad nećemo biti u službi bilo koje politike koja će štetiti hrvatskim braniteljima i hrvatskom narodu. Poručujem svim hrvatskim braniteljima da se nikoga ne odriču, svojih suboraca, jer s njima smo stvorili našu domovinu, a s ne nekim političarima koji su prolazni. Najbolji primjer naše udruge koja funkcionira u miru kao i ratu, te posebno ističem našeg zapovjednika Mihajla Budimira koji se skupa s nama zalaže i bori za svoje bivše suborce, što bi se trebalo vidjeti uskoro, za razliku od nekih ratnih zapovjednika koji se boje staviti potpis za spas svojih suboraca. Ovo nam niko, dragi prijatelji, ne može oduzeti. Ovo naše zajedništvo, ovo je jedina postrojba hrvatske vojske gdje su svi ratni zapovjednici tu. Od Zdravka Galića, Mihajla Budimira, Tvrtka Pašalića, Mira Primorca Kringa, Mrkije Nenada. Znači, svi smo se okupili, to ne može danas napraviti nijedna postrojba. I molim vas da ove sve koje se nabrali da ih pozdravite s jednim velikim pljeskom. To bi rekao Bukle, emocije su zajebana stvar. Nitko nam ne može uzeti vjeru u Boga, ponos, hrabrost i ljubav prema domovini. Danas se počele snimanje dokumentarnog filma 72. bojna istina režisera Jakova Sedlara, u kojem će izaći na vidjelo sve ovo o čemu sam govorio. Još jednom molim političku vrhušku da smogne samo djelić hrabrosti kakvu smo imali mi, te prestane sa kaznenim i financijskim progonom pripadnika hrvatske pobjedničke vojske koji su žrtve raznih političkih progona. Osjećam izuzetan ponos što smo i danas ovdje okupili iskrene prijatelje naše postrojbe, počeš od naših suboraca, svi udruga ratnih postrojbi, stradalići udruga, orkestra HRM-a, kao i sve vas koji ste stalno u 72. bojnu, da dalje ne nabrajam.
Ovi naši skupo smo opet pokazali da je put zajedništva i ljubav jedini ispravni put. I na kraju bih vam poručio, borba za bolju i sredniju Hrvatsku može prestati samo našom smrću. Ovom prigodom zaželit ću vama, vašim obiteljima, čestiti blagoslovljen Božić i sretnu Novu godinu. Još vas jednom se pozdravljam našim radnim pozdravom za dom i slobodu hrvatskom narodu. I neka vas čuva, dragi Bog. Hvala Bojniku Čičiću na ovom emotivnom govoru. A naravno za riječ ću zamoliti i dožupana Splitsko-dalmatinskog gospodina Stipu Čovelju i izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Gordana Jandrokovića, ujedno i župana Splitsko-dalmatinskog gospodina Blaženka Bobana. Stipe Čovelja, izvolite. Hvala draga Sandra, poštovane obitelji poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja, poštovani uzvanici, drage prijateljice i prijatelji iz 72. vojne policije. Osobita mi je čast pozdraviti vas u ime predsjednika sabora gospodina Gordana Jandrokovića, u ime župana gospodina Blaženka Bobana, u ime moga kolege zamjenika Šošića, našeg i vašeg prijatelja, pročelnika za branitelje Splitsko-dalmatinske županije Damira Gabića i ime svih djelatnika Splitsko-dalmatinske županije. Evo ovdje sam pred vama s ovim nekim pustim titulama u ime nekih ljudi, ali zapravo stojim samo kao jedan obični čovjek, kao jedan Stipe, koji će s vama biti i sutra, kad ne bude na nekoj funkciji. Zato što ste ljudi. Bit ću s vama i sutra, jer je čovjek jedina titula s kojom se rodiš i umreš. I koja živi i nakon tvoje smrti, ako si kročio ovim zemaljskim putem kako Bog zapovijeda. A vi to upravo i radite. Dokazali ste slavni 90. da ste ljudi. A kroz ovaj govor našega Zlatka također iz dana u dan dokazujete da ste ljudi. Nemojte da vas slučajno neko uvjeri da je vaša uloga završila nakon Domovinskog rata. Vaša je uloga sada nikad potrebnija za ovo društvo. I ovaj čin i posjet vašim suborcima koje niste zaboravili. I sve akcije i pomaganja koje radite ovo društvo čine boljim. Ja sam ponosan što mogu biti vaš prijatelj, što većinu vas znam, što vas gledam ovdje, s vama provodim dane. I to je moja čast, mene to čini kao čovjeka boljim i uspješnijim i daje mi odgovornost da ovo društvo upravimo u smjeru kako ste vi zapravo to i zadali. Ovo je naš životni put na nekoj planeti vječnosti i zapravo vrlo kratak, dopustit ćete mi da se ovdje sjetim. Prošle godine sam ga spomenuo ovo vrijeme. Mogu drago pokojnoga rođaka Jakova Gotovca, vašeg pripadnika koji nije više s nama, ali je također bio čovjek Grbeša, ispričavam se. Također bio s vama, malo su i mene emocije ponile, jer kad se sjetim tako dobrih ljudi koji su utjecali i mene na mene privatno i koji su širili dobrotu svima u ovom društvu, ne možete da vas emocije ne obuzmu. Još jedan put od srca svima vama zahvaljujem na svemu što ste učinili za našu domovinu, na svemu što ćete i dalje nastaviti činiti i što ćete nam osigurati sa svojom dobrotom i ljubavlju bolju budućnost. Svima vama i vašim obiteljima želim sve najbolje povodom božićnih blagodana i puno uspjeha u vašem privatnom i poslovnom životu. Čestitam vam 32. obljetnicu. Živjeli. Hvala dožupanu Čovelji, pogledajte na ovoj rečenici, treba biti čovjek. Oni su nas sa najljepšom hrvatskom pjesmom uveli našu današnju svečanost, izvedom himne Lijepa naša. A sada se opet vraćaju na pozornicu. Orkestar Hrvatske ratne mornarice pod ravnanjem maestra Tonča Čičevića izvešće bodusku baladu u solistu Jakova Koščinu. Orkestar HRM-a. Izvolite.